Kasper, ti si jutro spomenuo paketić. Evo ti jedan paketić, ekstra sam ti ga nabavila. Ako, ne treba mi takav paketić. Hoću Zepelu danas da pomognim oko matematičkih zadataka. Zepel još nije razumio otkrivačke paketiće. To su paketići oko kojih sam ti pričao. Ah, tako. Hej, eto ga. Zdravo, bako. Zdravo, Kasper. Ti si već vrijedan što se tiče zadaće iz matematike. Nadam se da ću od danas razumjeti otkrivačke paketiće. Naravno, uspjet ćemo to zajedno. Hajdemo u moju sobu, tamo imam tablu. Raskomoti se, Zepel. Sad ćemo početi. Znaš šta je paketić? Naravno, tu su zadaci koji stoje jedan ispod drugoga i zato izgledaju kao paketići. U redu, Zepel. Evo, napisao sam ti na tablu dva paketića. Šta primjećuješ kod ova dva paketića? Ah, skontao sam. A vi, djeco? Kod lijevog paketića zadaci nemaju ništa zajedničko. Ne može se primijetiti ništa zajedničko i nema nikakve mustre. Desni je jedan otkrivački paketić, zar ne, Kaspar? Baš tako, Zepel. Skloniti ću lijevi paketić. Možeš li mi objasniti šta si primijetio? Kod otkrivačkih paketića zadaci imaju nešto zajedničko i mustru. Super, Zepel. To važi za sve otkrivačke paketiće. Ima više vrsta otkrivačkih paketića. Ovo je jedna od tih. Šta primjećuješ kod ovog paketića? Zajedničko je da je kod svakog zadatka rezultat 10. Mustra je, prvi broj se uvijek smanjuje za 1, a drugi broj uvijek je viši za 1. U redu, Zepel. Ovo što ovdje vidiš zove se kako ide dalje. Znaš li kako ide dalje? Da je kod prvog broja uvijek jedan manji, dolazi tu jedna dvica. A kod drugog broja je uvijek jedan više, znači jedna osmica. Zadatak onda glasi 2 plus 8 jeste 10. Skontao sam. Znači, sljedeći je 1 plus 9 jednako je 10. Super, Zepel, razumio si. Napisat ću još jedan drugi paketić. Hej, Zepel, hajdemo napraviti malu pauzu. Imam super kakao. Hajdemo u kuhinju. Super, strašno volim vrući kakao. Ha, ha, ha. Oni dvojica su ostavili otvoren prozor tako da sam mogao ući unutra. Sada će mi platiti Kasper. Napokon se mogu osvetiti što sam sjedio radi njega u zatvoru. Otkucao me kod policije. Sada ću jednostavno izbrisati nekoliko zadataka i to će iskroz buniti. Ha, ha, ha. Baš je bio ukusan kakao. Hvala, Kasper. Nema na čemu. Oh ne, svi brojevi su nestali. Sve u redu, Zepel. To je sigurno bio razbojnik. Tako nešto može samo razbojnik napraviti. Vidiš,
Ostavili smo otvoren prozor. Pogledaj zepel. Eno ga tamo čuči uz bunju i smije se. Ali ne sikiraj se. To nije problem. Naprotiv, pomogao nam je. Sada ti mogu objasniti još jedan otkrivački paketić. Ovaj paketić koji je ostavio razbojnik zove se Skoči. Oh ne, moja šala nije funkcionisala. Ha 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 ha, sada smo ga opet prevarili. Pogledaj Kasper, eno ga bježi. Super, sada ću ti objasniti novi paketić. Kod ovog paketića moramo zadatke numerirati. Tako, Zepel, jesi li otkrio mustre ili sličnosti? Ah, znam. A vi, djeco? Prvi broj postaje uvijek za jedan viši i drugi broj uvijek za dva. Super, Zepel. Onda skoči ka četvrtom zadatku. Četvrti zadatak je onda 4 plus 12 jednako 16. I sada kada sam to izračunao, vidim da je rezultat uvijek za 3 više. To je zajedničko. Vrlo dobro, Seper. Super. Sada imam još jedan zadatak za tebe. Skočimo do 8. zadatka. Donijet ću ti drugu tablu. Onda bi tu moralo biti 8 plus 20 jednako 28. Super, Zepel. To ću napisati. To je tačno. To je super funkcionisalo. Danas si naučio dvije vrste otkrivačkih zadataka. Kako ide dalje i sada još skoči, sada si dobro spreman. Hvala, Kasper. Super znaš objašnjavati. Sada sam razumio. Rado. A vi, djeco?